Poštovani gledatelji, dragi poljoprivrednici, lijep pozdrav u još jednoj našoj i vašoj emisiji o poljoprivredi. Vrijeme je za brazdu u kojoj i danas donosimo zanimljive poljoprivredne reportaže sa slavonskih polja. Ostanite s nama idućih 30 minuta. Bliže se kraju berba kamilice. Najviše je tog ljekovitog bilja u Hrvatskoj zasijano u Slavoniji i Podravini, a proizvođači su zadovoljni ovogodišnjom kvalitetom i količinom kamilice. U prosjeku će po hektaru ubrati više od 700 kg suhog cvijeta koji će završiti diljem svijeta. Najveći kupci su Njemačka, Italija i Sjedinjene Američke Države. Berba na mirisnim poljima u punom je jeku. Berači Ivana Kaladića iz Gradine nedaleko Virovitice posljednja dva tjedna beru kamilicu zasijenu na 75 hektara. Od toga su 33 hektara u ekološkoj proizvodnji. I jedna i druga kamilica kaže ove godine izvrsne kvalitete. Ove godine smo zadovoljni. Prinos nam se kreće od 750 do 800 kila suhe tvari. Kažem, vrijeme nam ide na ruku, tako da je i ona lijepo si otvorila. Sav će urodo otkupiti Jan Spider grupa iz Pitomače, koja kamilicu u vlastitom uzgoju proizvodi na 120 hektara. Još 1200 hektara tog ljekovitog bilja uzgajaju u kooperaciji s 50 proizvođača u Slavoniji, Podravini, Moslavini, pa čak i u Samoborskom kraju. Koliko sad pokazuju prve berbe, kamilice će biti dobre kvalitete. Prinosi ne možemo ovaj trenutak reći, ali prinosi su također prosječni. Naravno, ima kooperanata kojih imaju i koji imaju drugačije zemlje i bolja tla, pa imaju veći prinosi na pjeskovitim tlima. Naravno, to je uvijek bilo da su manji prinosi. Vremenske su im prilike, kaže, išle na ruku. Ova godina je bila izuzetno dobra. Imali smo prvi početak kad smo krenuli, bio je hladniji period što je ublažilo dozrijevanje kamilice, pa smo imali duži period branja. Zadnji tjedan dana nam su stisle temperature, znači prisilno dozrijevanje je bilo. Ovaj dio nam je već pri kraju, znači na samom izmaku je. Kasnije imamo još jednu kasniju sortu koja sad tek dolazi. To nam je dosta važno zbog toga jer možemo produžiti berbu i na 20 dana. Recimo, ova jedna kamilica ove godine se mogla brati kvalitetno svoji 7 do 10 dana. Ali recimo kad imamo više sorata, onda možemo berbu produžiti i 20 dana, a znamo da kod proizvodnje kamilice da nam je dosta važno kapaciteti sušenja. I onda može uz, recimo kao ovaj naš kooperant, uz 6 sušera može osušiti daleko više kamilice kad ima više sorata, nego samo da jednu kamilicu ima i može brati samo do 10 dana najduže. Da je spremna za berbu, kamilica pokazuje laticama. U preradi su iskoristivi svi dijelovi biljke, no najkvalitetnije i najskuplje su glavice, koje za vrijeme berbe moraju biti kompaktne. Kad se ovako jedna latica, kad se latica objese i kad je završila cvatnja na cijeloj glavici, ta kamilica je zrela, a vidim da ovdje ima i koji su već prezrele. Tako da rečemo za ovu kamilicu možemo reći, ona je još uvijek se može brati, ali recimo da je pobrana prije 3-4-5 dana, bila bi kvalitetnija. Jer kvaliteta, ova slaticama je bolja? Da, ova slaticama može biti bolja. Zašto? Jer ova je kompaktna glavica. Ova kamilica koja latica objesila, to se vidi, neka koja je dozrela, ona kad se osuši, ona se može ovako lako smrviti. Ovo je kompaktna glavica, ona se teško može mrviti. I kad se osuši kamilica, ovakve glavice ostanu kompaktne i prema tom mjerimo kvalitetu kamilice. Koliko ima ovih latica, ovih glavica koje su bez petljake, recimo. Prema tom se mjeri vrijednost kamilice i cijena se određuje. Nakon sušenja ova će kamilica sa slavonskih polja završiti u prehrambenim i kozmetičkim proizvodima. Uz vlastitu proizvodnju čajeva u Jan Spider grupi kamilicu izvoze diljem svijeta. Ova kamilica završava, ja bih rekao, u cijelom svijetu. Počeo je u Europi, koja je najveće tržište. Zatim otvorili smo tržište Amerike, koje se to dobro pokazalo, bar za nas, jer oni dosta traže ekološku kamilicu. A mi imamo
recimo 30-40% ovisno o zagađenju ekološka milica koje prodajemo. Dobar izvozni proizvod sve je češći izbor naših ratara, pa je u Hrvatskoj iz godine u godinu sve više površina pod kamilicom. Okreću joj se i zbog nezahtjevnog uzgoja. Manja su ulaganja i recimo taj proces traje relativno brzo i sama berba i spremanje traje 20 dana. I to je što imate od kamilice. Kasnije se ulazi sa gruberima, obavlja se zelena gnojidba i to ostaje do iduće sjetve u jesen. Uz osnovnu potporu od 2200 kuna po hektaru, u ekološkoj se proizvodnji ostvaruje i dodatna potpora koja iznosi 2500 kuna, pa i proizvodnja kamilice itekako isplativa. Jedini problem ove godine stvara poskupljenje energenata. Recimo lož ulje je sad trenutno 10 kuna, prije par godina bilo 2, 3, 4 kune. Cijena plina je skočila također, tako da tu smo malo više trošimo na energente. Ove godine očekujemo povećanje cijene, plin nam je strašno poskupio i definitivno cijena kamilice mora ići gore. Da će ispuniti očekivanja svojih kooperanata, otkupljivači potvrđuju. Zbog ove situacije mi ćemo ići sa povećanjem cijene 20, možda i 30% prema kooperantima. Mi ne ugovaramo cijenu jer cijena kamilice nije fiksna, cijena kamilice se određuje prema kvaliteti. Pa kako će kvaliteta biti? Obično je to u prošloj godini bila negdje 14-15 kuna, znači ove godine ćemo imati 17-18 kuna. Tolika bi trebala biti prosječna cijena, no kvalitetnija kamilica bit će i skuplja. Ovaj proizvođač očekuje 20 kuna za kilogram svoje kamilice, a za onu iz ekološkog uzgoja još i više. Realno je to stanje, napominje u trenutnim uvjetima proizvodnje, ali i primjerena naknada za kvalitetu, koju prepoznaju i strani kupci, pa i Hrvatska lani izvezla više od 6000 tona kamilice u vrijednosti 150 milijuna kuna. Orahovačka graševina Ledena berba iz 2018. godine najbolje je hrvatsko bijelo vino. Potvrdilo je to 240 vinskih ocjenjivača u Njemačkoj na 30. po redu ocjenjivanju vina Mundus Vini, jednom od najvećih svjetskih vinskih sajmova. Iz cijelog svijeta na natjecanju je ocjenjivano više od 7500 uzoraka vina, a svoje mjesto među rijetkim dobitnicima velike zlatne medalje našlo je i vino iz Orahovice. Rezultat višegodišnjeg rada te tvrtke, jantarno-žutu boju vina, naglašenu viskoznost, medne karakteristike u mirisu te note prosušenih smokvi, prepoznala je, osim stručnog žirija, i publika. Ovo je vino zlatnoga sjaja. Ledena berba Orahovačke graševine iz 2018. godine jedno je od najboljih hrvatskih, ali i svjetskih vina. Pokazao je to izbor među 7500 uzoraka koliko ih se našlo na jednom od najvećih svjetskih vinskih sajmova, Mundus Vini, na kojemu je s 95 od maksimalnih 100 bodova Orahovačka graševina osvojila veliku zlatnu medalju. 240 ocjenjivača iz cijelog svijeta ocjenjivalo ta vina, od 7500 uzoraka zapravo je samo 46 osvojilo veliku zlatnu medalju. To najbolje govori o značaju našeg uspjeha, naše medalje koju smo osvojili tamo. No, ocjenjivanje i velika zlatna medalja samo su završni dio priče o Ledenoj berbi 2018. godine. 4 godine prošlo je od najuspješnije ledene berbe u poljoprivrednom poduzeću Orahovica, a Nikola Antunović i danas se prisjeća poteškoća u toj specifičnoj godini. Izrazito teška što se tiče 6. mjeseca. Imali smo jedno razdoblje koje je bilo kišno, pa izmjenjivali su se vremenski uvjeti, znači bilo je tjedan dana kišno, tjedan dana je bilo visokih temperatura. Berba je bila odlična, prinosi su bili dobri, ostavili smo na 1 hektar graševine za ledenu berbu. Osim specifičnih vremenskih uvjeta u prvom dijelu godine, onaj izazovniji uslijedio je u jesen kada je trebalo poduzeti dodatne napore i sačuvati bobice i trsove za sječanjsku ledenu berbu.
Što se tiče ptica, koristili smo topove, koristili smo razno razne uređaje. Što se tiče divljači, dečke smo angažirali koji su konstantno bili u vinogradu, jednostavno, laički rečeno, tjerali su divljač. Kad smo vidjeli da imali smo razdoblje kad je bilo malo toplije i malo hladnije, odradili smo dodatnu zaštitu i na kraju smo ipak uspjeli sačuvati. Na kraju smo uspjeli izgurati do prvog mjeseca i imali smo berbu 19.1. Bilo je bitno da nam temperatura bude kroz 3 dana minus 10. Berba se odvijala, znači ujutro u 4 sata smo krenuli u berbu i brali smo dok nismo završili. Ledena berba Orahovačke graševine je gusto, viskozno i pitko vino, jantarno, žute boje i mednih karakteristika, što ju čini prestižnom u svakom segmentu. Ledena berba je prestižna zato što i vrlo, vrlo cijenjena na tržištu, zato što dio vode koji je prisutan u tom grožđu zapravo ostane zarobljen u obliku leda i ne pređe u sam mošt koji kasnije fermentira. Zato imamo izrazito koncentriranu ledenu berbu. Sama ledena berba fermentira nekad čak i do godine dana. U pravilu je to od 3 do 6 mjeseci, tako je bilo i u našem slučaju. Takva vina ledene berbe ne odfermentiraju nikada do kraja. One uvijek stanu negdje između 10 i 13% alkohola, nekad čak i malo manje. Naša je stala na 10,5% alkohola sa ostatkom šećera od 150 grama po litri. Ledena berba naziva se pravim draguljem vinogradarstva i vinarstva, što zbog cijene, procesa dobivanja, a u konačnici i količine koja se dobije u odnosu na ubrano grožđe. Eksperimentiramo svake godine ostavljamo. Kao što sam rekao, jednostavno ne uspijeva svake godine, jedna ledena berba na 5 godina. Zapravo je odnos vrlo, vrlo frapantan. Mi smo stavili 1 hektar za tu ledenu berbu 2018. i dobili smo 400 litara vina. Da je to bila redovna berba, dobili bi 7000 litara. Sada kada zapravo koncentrirate tih 7000 u tih 400, najbolje možemo objasniti kvalitetu, koncentriranost, mirise, a i samu cijenu u krajnjoj liniji. Ova graševina jedna je od 7 vina novog brenda u Orahovačkoj vinariji. Linija vina Martin Albus nastala je prije godinu dana, a plasira se isključivo u restorane, hotele i specijalizirane trgovine. Na godišnjoj razini unutar tog brenda proizvede se do 30.000 butelja, a od ukupno 175 hektara vinograda novi brend zauzima površine od 5% s tendencijom povećanja. To su single vineyard vina, što znači da svaka sorta, mi konkretno imamo 7 različitih vina sa ledenim berbama, svaka je sa određenog položaja. Mi konkretno u našoj redovnoj ponudi imamo Silvanac, Pinot, Sivi Sauvignon, Frankovku, od ove godine i Rosé i te dvije ledene berbe. Na ta dva položaja uzgajamo 5 sorata. Na položaju Martin imamo Silvanac i Frankovku. Vinograd je 20 hektara u komadu, 10 hektara Silvanac, 10 hektara Frankovka. Te položaj Albus, kao što je Nikola rekao, 3 sorte graševina, Pinot, Sivi Sauvignon. U poljoprivrednom poduzeću Orahovica godišnje se proizvede oko 1 000 000 litara vina. Novi brend Martin Albus za sada se plasira samo na domaće tržište, a u narednih par dana nadaju se još ponekoj medalji, s obzirom da s nestrpljenjem čekaju rezultate s jednog od svjetskih poznatih vinskih sajmova iz Italije. Konac je svibnja, a temperatura u živi doseže i 30 Celzijevih stupnjeva. Ako je suditi prema nedavnoj objavi Svjetskog meteorološkog servisa koji je objavio veliku prognozu za ljeto, u Hrvatskoj se i ove godine mogu očekivati velike vrućine. Bude li tako, poljoprivrednici će opet muku mučiti sa sušom, usjevi će trpjeti zbog nedostatka oborina ili pak nepostojanja sustava za navodnjavanje. I dalje se u Hrvatskoj vodom iz rijeka natapa tek mali postotak obradivih površina. U Vukovarsko-srijemskoj županiji tek 15 proizvođača koristi sustav koji vodom iz obližnjih rijeka u ovome trenutku natapa tek 1200 hektara poljoprivrednih površina. Plan je za 2 godine imati sustav navodnjavanja veličine 3000 hektara, a najveću ulogu u ulaganja od strateškog značaja i interesa imaju budući korisnici. Koliko je trenutno hektara u sustavu navodnjavanja u našoj županiji? Sad se navodnjava možda 1200-300,
dok bi do naredne godine kad završimo Lipovac i Jervenicu mogli doći do neke 3+7, 21 do 2600. Očekujemo to. Sigurno da Grabo opet radi na drugačiji način, tamo imamo neki 500 hektara. Dakle, možemo reći da ćemo za 2 godine imati oko 3000 hektara pod navodnjavanjem. Vodom iz obližnje rijeke Bosut natapaju se hektari zemlje na kojima niču poljoprivredne kulture koje trebaju jako puno vode. Osobito u ovako vrućim danima za ovo doba godine, kada je osim čovjeka i biljka šokirana temperaturnim skokovima. Sustav je ovo navodnjavanja Sopot Vinkovci, u kojega su, da bi uopće bio stavljen u funkciju, morali biti uloženi milijuni kuna. Nije se moglo ni kandidirati sustav javnog navodnjavanja, ukoliko nemate vode se bare 70% korisnik ili vlasnika površina i tada je to bilo raspoloženje primjerno dobro. Ali evo vidite, dođe kriza, covid, rat, ovo, ljudi se ponekad ne raspolože. Dakle, mi morali imati barem u 2 godine 50 korisnika sustava navodnjavanja, a to znači evo, na te 1000 hektara koje smo rekli. Koliko ih danas imamo? Danas imamo možda 15-ak. A to je, slažu se i u Županiji Vukovarsko-Srijemskoj, mali broj korisnika sustava koji spada u domenu strateškog projekta od značaja ne samo za Vukovarsko-Srijemsku županiju, već i cijelu Hrvatsku u kontekstu proizvodnje hrane. Do sada mi nismo nedvojbeno čuli koji je to put kojim oni hoće ili kojim mogu ići. Nego uvijek zdvajanje je ponekad čak i suzdržanost. Vidjet ću na godinu, da li to sad treba, tko zna što će biti sa nasljednicima, dakle sa sinovima. Previše elemenata koji nisu presudno važni za funkcioniranje sustava navodnjavanja, stalno upliće bez razloga. Projekt izgradnje sustava navodnjavanja u Vukovarsko-Srijemskoj županiji danas izgleda ovako. Trenutno postoje 2 sustava. Ovaj Sopot Vinkovci, na kojemu se prema riječima resornog pročelnika natapa 500-tinjak hektara zemlje. Izgrađen je i sustav Blata Cerna, koji pruža mogućnost natapanja 1200 hektara zemlje. Sustav se postavlja i na području Ervenice između Otoka i Privlake, te na području Lipovca, a u fazi projektiranja je sustav navodnjavanja na Grabovu. Ervenica i Lipovac odlično napreduje u smislu izgradnje. Na nama je sad samo mobilizirati ljude da ne dočekamo trenutak funkcionalnosti sustava, a da nemamo korisnike. Dakle, tu smo već podmakli, s obzirom da je ukupan iznos investicije veći od 15 milijuna eura, a s obzirom da je dosadašnji program ruralnog razvoja dopušten maksimalni iznos 15 milijuna eura, sad je pred nama i dogovor, rasprava na ministarstvima, Hrvatskim vodama, kako taj iznos povećati, jer nemoguće investiciju koja je veća iznijeti do kraja, a ako nemate tu podvor, kad mi sami znamo, mi sad nemamo. Ali želimo po postojećim projektima u okviru postojećeg programa nacionalnog navodnjavanja to okončati. Prije ulaska u ovaj veliki projekt od strateškog značaja, županija je morala provjeriti bilo poljoprivrednika. U početku je vladala zainteresiranost kod potencijalnih korisnika, istaknuo je Matić, a riječ je mahom o proizvođačima povrća. Danas je pak drukčija situacija. Županija je, kaže pročelnik, učinila ono što je trebala. Prvotno je sa 500 milijuna kuna izgradila melioracijski kanal putem kojega se vodom iz Save u Bić-Bosutskom kanalu navodnjavaju oranice. Postavila je i postavlja sustave, a danas su na potezu potencijalni korisnici. Pošto smo mi učinili uz evropsku potporu, 100% potporu, to, hvala Bogu, napreduje. No sad je na redu ministarstvo mjera 4 da se omogući investicija na površinu. Dakle, voda je došla do hidranta na svakoj parceli u okresu sustava navodnjavanja. E sad je vrijeme potpora poljoprivrednim gospodarstvima da koriste sustave, dakle, izgrađene. Znači, razvodom, ajmo tako reći, mreže nekog drugog sustava za svoje površine. I evo, tu sad ministarstvo priprema mjeru 4. Mi kao župani isto želimo potpore male vrijednosti, pridobiti ljude, organizirati ih, možda nabaviti prvi uređaj kao strojni prsten za više njih. Dakle, treba naći načina kako udobrovoljiti, ohrabriti, osnažiti. Budući korisnici izgrađenih sustava čekaju raspisivanje natječaja i prijavu na mjeru 4 ruralnog razvoja. Ranije je potpora iznosila 50%, a za one koji su dijelom proizvođačke organizacije i do 70% sredstava. Mislim da za pojedinca na površini ta investicija od par 100 000 kuna, budemo iskreni, oni su svi već stabilni na gospodarstvo, dobro posao, za njih to ne bi trebalo biti velik teret. Bila bi šteta ne prepoznati i ne iskoristiti dane mogućnosti, osobito dok je novca iz Europske unije, smatraju u županiji, koja je od sredstava u županijskoj blagajni morala sama predfinancirati projekte. Radi se o izdašnim sredstvima.
Koliko je novca županija morala dati u predfinanciranje? Za projekt ovdje u Sopotu 25 milijuna kuna, za projekt u Blatac 29 milijuna kuna i s toga su podjednake površine oko 500 hektara koje će navodnjavati do uvijek oko 30 milijuna kuna. Uh-huh. Ervenica, Lipovac? Isto tako da. Uh-huh. To znači da ćemo mi kao županija morate uložiti nekih 100 i nešto milijuna kuna da bi dobili natrag, ali tada onda vlasnici mi su sustav navodnjavanja i onda mi s njima upravljamo. Dakle, onda smo, ajde, zgrabili taj drugi resurs, to je voda. Zgrabili možda i najvažniji resurs u poljoprivredi, jer sunce uvijek, hvala Bogu, svima dano. Vukovarsko-srijemska županija jedna je od ambicioznijih u Hrvatskoj kada je riječ o ovakvoj vrsti ulaganja. Od ukupnih 666 milijuna kuna predviđenog novca za ovu aktivnost u poljoprivredi, do sad je uloženo 200 milijuna kuna. Plan ove županije je, a to se često moglo čuti, postati neovisna u poljoprivrednoj i prehrambenoj proizvodnji. Inflacija je učinila svoje i kako stvari stoje, ne zaustavlja se. Cijene vrtoglavo rastu i s pravom se pitamo što i kako sutra. Za razliku od cijena voća i povrća na tržnicama u većim gradovima, na Vinkovačkoj, bez obzira na poskupljenje repromaterijala, tek nešto su više. Svjesni kupovne moći ovdašnjeg čovjeka, proizvođači ističu da su neke cijene, primjerice korijenastog povrća, ostale iste. Potvrdili su to i kupci koji su ponudom zadovoljni, a što se tiče cijena, ističu da unatoč svemu kupuju najnužnije, jer ne može se živjeti samo od povrća i voća, tu su i drugi izdaci. Uvriježeno je pravilo, ako želiš uživati u ponudi, doći ćeš na Vinkovačku tržnicu i nećeš gledati na tržne dane, je li srijeda ili subota, jer ponuda je uvijek dobra i ima se što kupiti. Potvrđujemo to i kadrovima, a za priču smo odabrali srijedu za tržni dan. I ovdje vam je, evo, kilogram 200, znači 34. Evo, može? Proizvođači su mahom cijene uskladili, pa se primjerice mladi kupus mogao kupiti po 5 kuna. Po istoj cijeni plaćao se karfiol, rajčica pak 20 kuna po kilogramu i tako redom. Isto, uglavnom nešto je malo skuplje, recimo sad krastavac je prvi, cijena je uvijek skuplje ono što je prvo, ali ostalo je salata je 10 kao i uvijek, vezice 5 kao i uvijek. Uglavnom isto. Unatoč poskupljenju repromaterijala, Sarapovi iz Mirkovaca cijene, kako ističu, nisu dizali. Dosta je poskupilo, ali evo kažem, ide kako ide dok ide. Svjesni su proizvođači da lisnica ovdašnjeg čovjeka nije duboka i cijene formiraju prema platežnoj moći kupaca. Uglavnom i koliko god da nešto malo pokušavaš podići cijenu, 2, 3, 5 mušterija prođe, vidim da mu je puno, spuštaš. Mirovine male, a i plaćama se malo tko može pohvaliti. Kupim ono najnužnije što mi treba. Jako malo, jer mala je penzica, šta da vam kažem. Cijene na tržnici? Solidne. Pa cijene na tržnici su već uobičajene koji ovih ranijih godina, ali s obzirom na kupovnu moć, u tome je najveći problem. Druge tržnice su puno skuplje, jel? Zavisi šta. Evo, luk, kada vidiš šta je, on ništa poskupio 5 kuna. Ja? Znači, praktično neke stvari jesu, neke nisu. Uz povrće, a u ponudi je bilo svega u izobilju, dominirale su jagode, sezona im je i dobro su rodile. Cijena je ista, jagode naglo sad zriju, pučine su i tako da je to. Sve tu inače je sve poskupilo, evo, one su tako u ovo doba uvijek u toj cijeni. Hoćete li se uspjeti pokriti s obzirom na sva ulaganja? Pa mislim da hoćemo, uz veliki trud, uz naš rad, jel? Tako to ide, tako se mora. Sve su vezice, 5 kuna, mlada mrkva, peršun i tako, jagode, sve je ostalo isto. Nema nikakvih povećanja cijena kod nas u poljoprivredi. Nekako držimo, vidjet ćemo. Dokle možemo, radit ćemo, a sad... Tek rijetki kada kupuju ne ograničavaju se, a i oni koji nemaju manevarskog prostora svjesni su da je domaće domaće i daju mu prednost. Može, ali jako teško.
baš mora se zakinuti na nekim drugim stvarima da bi se mogao priuštiti, evo recimo, šta znam, tako nešto, baš domaće. Pa ja kupim, jer više volim domaće, tako da sam na tržnici i srijedu i subotu, obavezno i rađe ću dati više koju kunu nego iću centar, eto. I šparoge su bile u ponudi. Kupci su ih prepoznali. Rado ih kupuju i pripremaju s obzirom na nutritivne vrijednosti cijena, zavisno od pakiranja, odnosno težine. S polja na stol. S polja na stola, baš tako, upravo svježe i ljudi prepoznaju tu kvalitetu i to je najbitnije. Nismo išli cijenama gore, tako je prošle godine bilo, tako da se mogu priuštiti. Jednako kao i cvijeće koje se također kupovalo, a imalo se i što izabrati. Nisu baš puno poskupili, ove godine nešto malo, ali godinama su bile iste cijene i kvalitetno cvijeće. Gledate begonije? Da. Da, gledam. Cijena koja je? 3 kune. I? Lijepe. Je li skupo? Pa nije, tako i lane bilo. Pa cvjećari su skoro jako malo poskupili, možda kunu najviše po biljci, to je strahovito malo, ali roba će morati dalje poskupiti, jer strahovito repromaterijal jako poskupio. Ne znam, ne možemo više balansirati ove cijene. Jer ako radiš i ulažeš, očekuješ da trud i naplatiš. S druge pak strane, ako kupuješ i plaćaš, želiš da u ponudi bude sve kvalitetno. Izmiriti sve to u vremenima svakodnevnih poskupljenja jednako je rješavanju najtežeg rebusa. Godinama su drvoprerađivači Sisoka Hrvatske vapili za visoko obrazovanim kadrovima. Bez njih nije moguće iznimno kvalitetnu sirovinu kao što je slavonsko drvo preraditi u proizvod visoke dodane vrijednosti kojemu se u drvnom sektoru uvijek teži. No trendovi se polako mijenjaju, a u budućnosti stručnog fakultetski obrazovanog kadra neće nedostajati. Naime, stručni studij drvne tehnologije otvoren u Vinkovcima prije 2 godine trenutno pohađa 80-ak studenata, a novim sporazumom i ugovorom između Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije te Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca studiranje će se omogućiti i budućim generacijama. Šume su bogatstvo Slavonije, jasan, grab, topola, a iznad svega slavonski hrast. Upravo se u Vukovarsko-srijemskoj županiji nalazi najveći cjeloviti kompleks nizinskih šuma hrasta lužnjaka u Europi. Imamo visoko vrijednu sirovinu, no u drvnom sektoru izvoziti sirovinu, a uvoziti finalne proizvode, odavno je prestalo biti profitabilno. Imati visoko vrijedan resurs, a prodavati ga u formi poluproizvoda je šteta, jer prilika da se ostvari još veća zarada time izostaje. No kako udovoljiti sve većim tržišnim zahtjevima i od vrijedne sirovine realizirati finalni proizvod visoke dodane vrijednosti, a time priskrbiti i veći profit? Za to je svakako jedna od vrlo bitnih stvari su ljudi i kadrovi i naravno škola, fakultet. Naša drvotehnološka, srednja drvotehnološka škola u Vinkovcima, to je početak koji sam ja završio, na što sam ponosan, i evo fakultet koji smo doveli u Vinkovce. A riječ je o Fakultetu šumarstva koji je u Vinkovcima sa studijem drvne tehnologije prisutan već 2. akademsku godinu. Veliku ulogu u pokretanju studija imao je i Centar kompetencija za istraživanje i razvoj Vinkovci. Centar kompetencija kao trgovačko društvo od posebnog interesa osnovano u cilju jačanja inovacijskog potencijala Vukovarsko-srijemske županije i kao takvo djeluje kao poveznica između gospodarstva i znanosti. Tu smo onda nastavili tu inicijativu koja je krenula od naših drvoprerađivača kroz pisma potpore, gdje se ukazala, to se jasno artikulirala, potreba i želja za otvaranjem jednog ovakvog studija. U prvoj generaciji na njega su se upisala 34 studenta, u drugoj 40, a to znači da su upisne kvote popunjene. Nakon završetka studija studenti stječu stručni naziv stručni prvostupnik inženjer drvne tehnologije. Oni će biti osposobljeni za rad u drvnotehnološkim firmama, dakle pilanama, tvornicama namještaja, tvornicama proizvoda za graditeljstvo, svih proizvoda od drva.
a potpisom na sporazum i ugovor o suradnji stjecanje ovakvih zvanja dugoročno će biti omogućeno i budućim generacijama. Njihov doprinos u razvoju drvno-prerađivačkog sektora bit će, uvjeren je i vukovarsko-srijemski župan, nemjerljiv. Pogotovo iz razloga što je došlo u promjenama u vlasničkim strukturama Spačve i nekih drugih poduzeća gdje se jednostavno opredjeljenje na tehnološko osavremenjavanju, gdje je potrebna kvalitetna educirana radna snaga, školovani mladi ljudi. Nastavljamo jednu lijepu priču o razvoju visokog obrazovanja u Vinkovcima, ne samo u Vinkovcima, nego i cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji. Obrazovanje, znanje, to je ključno za gospodarski rast i razvoj. A gospodarski razvoj bit će zaokružen i dovođenjem šumarskog studija u Vinkovce. Razgovori o tome su već započeli i na najboljem smo putu, poručuje župan Dekanić, da cijelu priču zaokružimo s još jednim smjerom. Prostor za oba studija već postoji, a riječ je o bivšoj Pikovoj zgradi. Zgrada se uređuje, uvjeti će biti više nego dobri. Vidim da postoji dobra volja sa svih strana, postoji potreba drvoprerađivača, postoji interes mladih ljudi. Evo, mislim da je pred nama u ovom dijelu doslovce svjetlija, puno svjetlija budućnost. Minutu po minutu iscrpili smo sve ovo tjedne poljoprivredne teme. Nove priče za sljedeću nedjelju već pripremamo, pa ne zaboravite Brazdu gledati i za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!